Dame i gospodo, dragi prijatelji i ljubitelji folklora, srdačno vas pozdravljam u ime Kulturno-umjetničkog društva Putalj i želim vam toplu dobrodošlicu na večerašnji koncert Misečina prosula se kalan, koji se održava ovdje u prekrasnom Kaštelcu Ćurcu. Večeras smo okupili neke od najboljih folklornih ansambala iz različitih krajeva Hrvatske, kako bismo zajedno proslavili našu bogatu kulturnu baštinu kroz ples, pjesmu i običaje. Svaka izvedba večeras predstavlja priču o povijesti, kulturi i običajima krajeva iz kojih dolaze naši izvođači. To su priče koje su se prenosile s generacije na generaciju, sačuvale su se unatoč vremenu i promjenama, a večeras ćemo ih zajedno živjeti. Uživajmo u ovoj kulturnoj večeri i pljeskom podržimo naše izvođače koji su vrijedno radili kako bi nam pokazali najbolje od hrvatske tradicije. Na samom početku željeli bismo se sjetiti tajnice Huda Putalj, mlade majke Antonije Žegarac, koja nas je ove godine prerano napustila. Antonija je bila srce i duša našeg društva, uvijek angažirana i posvećena, posebno u organizaciji ovog koncerta. U čast njenom trudu i ljubavi prema našem društvu zamolila bih vas da se ustanemo i odamo joj počast minutnom šutnjom. Neka je čuvaju anđeli čuvari. Vodite sestri. A sada pozdravimo našeg domaćina i predsjednika Huda Putalj, gospodina Milija Jevčića, koji će nam se obratiti s nekoliko riječi. Dobar večer svima. Hvala našoj dragoj Teji što nas vjerno prati već par godina na svim našim manifestacijama. Dobro nam došli i nadam se stvarno da ćete uživati večeras u programu koji su naši gosti pripremili. Mi kao domaćini stvarno se trudimo svake godine to organizirati kako treba. A večeras ćemo se prošetati cijelom Hrvatskom od istoka pa sve do juga. Nemamo šta više nam dodati osim te što je na početku pozdravila i sjetila se naše Antonije. Riječi su se suvišne i uživajte večeras. Hvala vam. Hvala Miliju. A prije nego započnemo s programom, željeli bismo se zahvaliti našim sponzorima i donatorima, bez čije podrške ovaj koncert ne bi bio moguć. Hvala vam što ste prepoznali važnost očuvanja naše kulturne baštine i što ste omogućili da večeras uživamo u ovim predivnim izvedbama. Naši sponzori su Grad Kaštela, Splitsko-dalmatinska županija, Turistička zajednica grada Kaštela, Poslovni edukator d.o.o., ADV grupa d.o.o. Molim vas jedan pljesak iza njih. A sada krenimo s programom. Prvi će nam se predstaviti naši domaćini, Hud Putalj iz Kaštelcu Ćurca. Osnovani su 2015. godine i od tada su postali pravi čuvari hrvatske kulturne baštine. Njihov entuzijazam i posvećenost očuvanju tradicije vidljivi su u svakom koraku i svakoj noti. Večeras će nam se predstaviti plesovima koji se nerijetko nazivaju draguljem dalmatinske folklorne baštine. Pretpostavljate izvješće stare splitske plesove, renomiranog koreografa Branka Žegovića. Ovi plesovi, izvođeni uz zvuke mandoline, prenose duh Splita i okolice te nas vraćaju u prošla vremena kada su se ovakve izvedbe mogle vidjeti na svakoj fešti i proslavi. Uživajte u eleganciji i ljepoti splitskih plesova u izvedbi Huda Putalj.
Nakon domaćina dolazi nam Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka Kula. Društvo koje djeluje od 2013. godine i ponosno predstavlja Ličko-senjsku županiju na mnogim prestižnim smotrama folklora. Njihova misija je očuvanje i promoviranje izvorne ličke baštine, a večeras će nam pokazati tradicijske pjesme i plesove Litke. Ovi plesovi, prožeti energijom i strastvenim ritmovima, oslikavaju život ljudi iz ovoga kraja, njihov rad, običaje i proslave. Posebno su ponosni na svoju dječju skupinu koja pokazuje da tradicija nije zaboravljena, već da živi kroz mlađe generacije. Uživajte u izvornoj ljepoti ličkih plesova koje će vam večeras donijeti Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka Kula.
Aj na livo, liva, desna, lagano. Umiso, i još jedno. Umiso, i su pasala i A sada iz Like putujemo u Slavoniju. Dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Josip Kozarac iz Posavskih Podgajaca. Društvo osnovano davne 1935. godine. Njihova bogata povijest i predanost očuvanju kulturne baštine Cvelferije, koja obuhvaća 9 sela županjskog kraja, čine ih jednim od najznačajnijih čuvara tradicije ovog dijela Hrvatske. Večeras će nam izvesti pjesme i plesove Cvelferije uz pratnju samice i tamburaša. Ovi plesovi pjesme prikazuju život graničara, ljudi koji su živjeli na granici s Turcima i svojim su običajima i hrabrošću ostavili dubok trag u hrvatskoj povijesti. Pripremite se za šetano kolo, tandoru i druge tradicijske plesove koje će vam predstaviti KUD Josip Kozarac. Bye.
Sljedeći na pozornicu dolazi KUD 7 Kaštela, društvo osnovano 1980. godine koje je kroz godine postalo pravi ambasador kaštelanske kulturne baštine. Svojim nastupima diljem Hrvatske i inozemstva ponosno predstavljaju kaštelanske običaje i plesove. Večeras će nam izvesti trogirsku kvadrilju, ples koji se sastoji od 4 vala. Tijekom promenade, pripojene prvom valu, plesači formiraju četvorke, kvadrilje. Trogirska kvadrilja najčešće se plesala o pokladama i nedjeljom, na crkvene blagdane te na svadbama. Pleše se u formaciji od 4, 8 ili 16 parova, dok pratnju svira dijatonska harmonika, dimena glazba ili mandolinski orkestar. Koreografiju potpisuje renomirani etnokorolog Branko Šegović, dok je glazbenu obradu priredio profesor Rajmer Kraljević. Uživajte u izvedbi KUD-a 7 Kaštela i osjetite ritam i duh Trogira kroz ples.
Ponovno pozdravimo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula, koji će nam donijeti još jedan dio bogatstva ličke baštine. I ovaj put predstavit će nam se pjesmama i plesovima Like, prikazujući različite aspekte života u ovom prekrasnom, ali i surovom kraju. Ovi plesovi prenose priče o svakodnevnici, radu, radostima i tugama ličkog čovjeka. Uz lagane i teške, ali i one malo življe ritmove i energične pokrete, osjetit ćete snagu i srčanost Ličanki i Ličana. Uživajte u još jednom predivnom nastupu Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Široka kula.
Još jednom pozdravimo i KUD Josip Kozarac, koji će nam prikazati običajne pjesme i plesove posavskih odgajaca. Ovi plesovi i pjesme oslikavaju bogatstvo tradicije i običaja ovog kraja, prikazujući svakodnevne aktivnosti poput namakanja, češljanja, predenja i tkanja lana te lova ribe, kao i svečanosti i proslava prilikom tih događanja. Njihov nastup nas vraća u prošla vremena, kada su se ovakvi običaji prenosili s koljena na koljeno. Uz pjesmu, ples i priče doživite duh i tradiciju posavskih odgajaca. Da
Vanje nisu domaćine, a slobodno. O, Novinke, Vanje, pa naravno da jeste, a već ste dočari od Hrvatskova doba. A evo, bili smo na društvu kod Abramovića, pa smo čuli kako djevojke pjevaju, pa smo naišli da pitamo, možemo malo zasvirati. Dobro su vas dozvole, pa sam, kako ne bi smjeli, dajte neki da Ali pjevamo. Ivan, zasviraj nešto da. Sedam Kaštela vraća se na pozornicu s impresivnim završnim filmom iz opere Eros onoga svijeta Jakova Gotovca. Ova opera, najizvođenije dijelo hrvatske glazbene literature, prikazuje život u Vrličkoj ravnici ispod planine Dinare. Koreografija Branka Ljubića odlikuje se čvrstim koracima, ali i lirskim i estetskim prikazima karaktera naroda Dalmatinske Zagore. Uživajte u ovom veličanstvenom prikazu koji uspješno spaja tradiciju i umjetnost.
potraje. Dame i gospodo, dragi prijatelji, stigli smo do kraja večerašnjeg koncerta misleći na prosula se kamen. Zahvaljujemo svim izvođačima koji su nam svojom izvedbom donijeli dašak hrvatske kulturne baštine i podsjetili nas na važnost očuvanja naših običaja i tradicije. Vaša podrška, draga publiko, neizmjerno je važna i hvala vam što ste svojim prisustvom i pljeskom podržali ove talentirane umjetnike. Nadamo se da ste uživali u večerašnjem programu i da ćete ponijeti kući lijepe uspomene. Do sljedećeg susreta želimo vam ugodnu večer i hvala vam što ste bili dio ove prekrasne folklorne večeri.